Više u ovom trenutku predstavljaju nam još one finalne konzultacije prije nego što vlada prezentira uredbe kao takove. Naravno da smo u cijelom ovom postupku, kao što je to bilo i predviđeno, uredbu, kad govorimo o javnim službama i onom dijelu koji spada u resor ministarstva znanosti i obrazovanja, poslali na mišljenje onima kojih se ta uredba u principu tiče. I u onom periodu od 15 dana smo dobili određene komentare i određene primjedbe. Te primjedbe su se i cijelo vrijeme se pomno analiziraju i evaluiraju. I naravno da ćemo ono što bude moguće pokušati još u potpuno završnoj fazi uskladiti sa onim što je bio početni prijedlog. Moram reći da su primjedbe, kad govorimo o sustavu znanosti i obrazovanja, dostavili svi sindikati, osim sindikata Preporod, koji nije dostavio nikakve konkretne prijedloge izmjena koeficijenata, nego jednu načelnu priču, a ne jedan put, nego drugi put. Evo sad je već i drugi put došao, kad smo mi komentirali da nemamo nikakve konkretne prijedloge razlike izmjene pojedinih koeficijenata, onda smo ponovno dobili isto, sa, ja bih ipak rekao, više manje nekakvim opravdanjem zašto ne možemo reći i zašto mi smo mi protiv, a da ne kažemo, ne znam, ovaj koeficijent sa toliko treba dignuti, toliko iz tog i tog razloga. To je sadašnje stanje i kao što sam rekao, činimo sve da u kontekstu mogućeg unutar državnog proračuna i onoga što je predviđeno za povećanja prilikom izmjena koeficijenata, državni proračun generalno ne bude ugrožen, da ostanemo i fiskalno odgovorni i monetarno u skladu sa onim što jedna odgovorna politika traži.